Moje ime je Muhamed Kafeđić i slikar sam iz Sarajeva. Želio bih da kažem da sam protiv gradnje mini hidroelektrana na rijekama Bosne i Hercegovine, a i Balkana. Razlog je vrlo jednostavan. Gradnju mini hidroelektrana uništavamo prirodne tokove rijeke, samim time uništavamo i sve životne zajednice koje tu postoje, dovodimo do isušivanja rijeka, nastanka klizišta, naravno poslije se to može odrasti i na poplave. Tokio nema poplava za vrijeme tajfuna iz jednostavnog razloga, zato što su oni uvidjeli da prirodne rijeke i potoci trebaju biti sačuvani, te su ih obnovili i služe samo za odvod kišnice. U tim rijekama možete vidjeti šarane kako plivaju oko rijeka, obično i sačuvaju i parkove za, kao prirodna staništa za ptice i druge životinje. Tako da mislim da trebamo više se okrenuti jednim pozitivnim primjerima i nekako ne prijeti našu okolinu, a ne ponašati se bahato. Naprimjer, u samom Sarajevu mislim da bi trebalo dužinom rijeke Miljacke obnoviti šetalište i njeno korito, naravno zaustaviti ispuštanje otpadnih materija i fekalija u Miljacku. Mislim, nemoguće ne osjetiti onaj sav smrad kad se prođe pokraj mosta Suade i Olge. Mislim da bi dobilo dosta toga na turističkom planu, a isto tako i sami građani u Sarajevu se osjećali bolje kad bi imali jedno veliko dugačko šetalište ili možda biciklističke staze još kraj rijeke. Toliko od mene, zaustavimo gradnju hidroelektrana.